kao što sam i najavila, moj sljedeći gost je predsjednik zeleno-lijeve koalicije okupljene oko platforme Možemo, saborski zastupnik Tomislav Tomašević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, nakon dužeg vremena, konačno imamo sada i ovaj konačni prijedlog zakona o obnovi nakon potresa. U nekim vašim analizama u odnosu na prvo saborsko čitanje, koliko ovaj zakon poboljšan i jeste li ga spremni podržati? Pa ova verzija zakona koja je jučer predstavljena na vladi, imali smo znači jedan dan da je brzinski analiziramo, je puno sadržajnija i detaljnija od prvog prijedloga koji je bio na prvom čitanju, a s time ima i puno i nedorečenosti. Znači puno tehničkih grešaka smo našli u zakonu, tako da ćemo svakako imati puno amandmana. Od ovih nekih bitnijih sadržajnih stvari, u svakom slučaju, sa financijskim okvirom više manje smo zadovoljni i mislimo da je definitivno korak naprijed što se usvojio prijedlog ovaj i našeg cijelog kluba, znači i kolega iz Radničke fronte i Nove ljevice i neovisnog zastupnika Glavaševića, da budu socijalni kriteriji ugrađeni u zakon. Oni sada jesu ugrađeni za ovih 20% participacije. Znači u određenim slučajevima siromašniji građani s obzirom na imovinski dohodovni cenzus, isto tako korisnici socijalne pomoći, neće morati platiti ni ovih 20% participacije, što je u skladu, kako bi rekao, i sa nekim drugim obnovama koje smo imali u ovoj državi u zadnjih 20-30 godina. S druge strane, ono s čim nismo zadovoljni jest institucionalni okvir koji je dalje isti, više manje u odnosu na prvu verziju zakona, tako da se nije usvojio ovaj naš prijedlog da zavod bude taj koji upravlja obnovom umjesto fonda. Znači, tu sad nije stvar samo o imenu, nebitno ime. Nek se on zove i fond što se nas tiče, nego je bitan sadržaj i funkcija tog tijela. Ona trenutno prema ovom zakonu je više manje administrativno-financijska podržavajuća funkcija, a mi smo tražili da taj zavod bude koordinirajuće tijelo koje vodi obnovu i koje koordinira sve druge institucije i državne i gradske. Mi i dalje imamo u ovom prijedlogu zakona podjelu nadležnosti između fonda i između Zavoda za prostorno uređenje Grada Zagreba i ministarstva. Koliko će to otežati onda samu primjenu zakona u praksi? Znamo kako to izgleda kod nas kada imamo previše tih institucija koje se moraju dogovarati, koordinirati, to sve skupo usporava cijelu priču. To je ono što nas najviše muči. Najviše nas muči ta provedba, hoće li ona biti dovoljno brza, efikasna, kvalitetna, s obzirom da smo već vidjeli i čak kad se pisao zakon prepucavanja na liniji Grad Zagreb i Ministarstvo graditeljstva. I ne bi htjeli opet takve neke sukobe oko nadležnosti vezano trenutno za povijesnu jezgru Grada Zagreba. Znači tamo prema dalji prijedlogu zakona Zavod za prostorno uređenje Grada Zagreba programira plan cjelovite obnove ili to jest program cjelovite obnove povijesne jezgre Grada Zagreba. I mislimo da u tom smislu ta podjela nadležnosti nije dovoljno dobra. Mi smo tražili da zavod bude stručno tijelo. Obrazloženju zakona piše zašto nam se to odbija. I mislim da su ti argumenti potpuno ne stoje i očekujemo itekako raspravu o tome i na matičnom odboru u utorak i na plenarnoj sjednici u srijedu. Dobro, jer, za naše gledatelje koji nisu tako detaljno proučili zakon, koja je argumentacija zašto ne zavoda, zašto da fond? Pa, primjerice, oni tvrde da, znači mi smo htjeli iskoristiti dobar primjer Zavoda za obnovu Dubrovnika, koji isto tako kao i fond osnivaju i država i grad Dubrovnik i Dubrovačko-neretvanska županija. Zajedno smo slušali ovu analizu ministra financija, dakle 15,1% pad je BDP-a. Je li vama ta brojka iznenađujuća ili zapravo očekivana s obzirom na sve ove okolnosti u kojima smo živjeli proteklih mjeseci? Pa mislim da je više manje očekivana i kao što se reklo, to je otprilike pad prosječan na razini Europske unije, a s druge strane kad gledamo ove zemlje koje su imale još veći pad, to su uglavnom mediteranske zemlje sa visoko razvijenim turističkim sektorom, znači Španjolska, Italija, Portugal pa i Francuska. I u tom smislu mislim da je to isto tako jedna od ključnih lekcija, da definitivno takva ovisnost Hrvatske u gospodarskoj strukturi o turizmu nije dobra za bilo kakve takve vanjske poremećaje koje su u ovom slučaju pandemija, ali mogu nažalost biti i nekakve situacije vezane uz ekološke akcidente na Jadranu ili ne daj Bože neki teroristički napad ili nešto slično. Jednostavno
toliko da Hrvatska ovisi o turizmu nije dobro. I to je nešto smo jasno govorili u kampanji i to je nešto čime ćemo se baviti i kada ćemo u Saboru raspravljati o planu oporavka i općenito gospodarskoj strategiji Hrvatske i razvojnoj strategiji Hrvatske. Dobro, sad smo čuli od ministra, to je jedna čuvena rečenica da velike krize uvijek su i velike prilike, ali znamo isto tako iz ove povijesti Hrvatske da smo mi uvijek nekakva zemlja propuštenih prilika, da nismo znali prepoznati u pravom trenutku potrebne zaokrete, pogotovo i ovaj način na koji se vodi cijelo gospodarstvo. Nema tu zapravo nekih prevelikih promjena i ne vide se barem za sada. Ministar najavljuje i određene reforme. Znamo isto tako da nas čeka taj europski novac, međutim možemo ga povući samo ako imamo jasnu nacionalnu strategiju oporavka, tako je, toga još uvijek nema. Čini mi se da je to planirano za rujanu, nekako po vašem mišljenju što bi trebalo biti ključno u toj strategiji, što vi zapravo očekujete u konačnici od same vlade? Pa za početak treba isto podsjetiti da nemamo čak ni strategiju razvoja i da smo je trebali imati i da smo platili desetke milijuna kuna Svjetskoj banci za podloge za tu strategiju razvoja koju još uvijek nemamo. Znači to je doslovce, ne samo da ono da je floskula što kad se kaže da Hrvatska nema jasnu viziju razvoja, nego je nema ni doslovno. I u tom smislu jasno je što su naši prioriteti. Znači zeleni oporavak, znači zeleno gospodarstvo koje je diversificirano, koje se oslanja na obrazovanje drugačije, koje se oslanja na visoke tehnologije, koje se više oslanja na zelenu reindustrializaciju. Znači da više stvari proizvodimo. Ne možemo toliko ovisiti o uvozu i što se tiče hrane, i što se tiče energije, i što se tiče nekih materijalnih proizvoda. Znači mi moramo stvarati više dodane vrijednosti u Hrvatskoj kroz visoko kvalificiranu radnu snagu i ulaganja u razvoj i tehnologiju i na temelju toga stvarati nova, zelena, plaćena, dobro plaćena radna mjesta, a ne da visoko obrazovani, posebice mladi ljudi odlaze iz ove zemlje. Znači, na taj način sigurno nećemo imati razvoj kako želimo, a s druge strane, znači, to nam treba biti prioritet da povećavamo broj radnih mjesta, povećavamo zaposlenost i da u isto vrijeme smanjujemo emisije stakleničkih plinova, jer je to nešto što isto tako nas čeka. Znači, daljnje posljedice od klimatskih promjena, bez obzira kada ova pandemija završi, ćemo itekako osjećati. Znači, moramo da, u tom sam smislu... Sam premijer je relativno nedavno izjavio da zapravo da nije bilo ove korona krize, da bi i na razini Europske unije glavna tema upravo bile klimatske promjene. Dakle, upravo ovo o čemu ste vi razgovarali. Međutim, meni se bar ne sjećam takav dojam, čini da ova vlada ima spremne upravo takve politike. S druge strane, vidimo da je ministar Ćorić sada dodatno nagrađen na neki način, rekla bih, i ovom pričom oko gospodarstva. Dakle, on je 3-1 ministar, dakle i zaštita okoliša je tu, i energetika, i gospodarstvo. S druge strane, vidimo i ovu cijelu aferu koja se sada valja već mjesecima, ali dobiva očito svako malo neki novi krak se pojavi u slučaju Josipe Rimac, dakle namještavanja, tu su sada upetljane već i pomoćnici, državni tajnici, velik broj njih. Dakle, što se tiče afera, ova vlada opet je u tom smislu loše startala, sad to treba sve pročešljati i vidjeti dokud sežu ti krakovi. Ne, apsolutno se slažem. Znači, kada se u Saboru predstavljao program vlade, tada smo rekli, tamo je ima neke stvari koje su vezane za zeleni novi dogovor, odnosno Green New Deal, vezano za zeleno gospodarstvo, vezano za borbu protiv klimatskih promjena. Međutim, ništa nije detaljno to razrađeno. Dosta tih stvari se reciklira iz mandata u mandat, a da se ne provede. I ovo ja isto tako nemam uopće dojam da imaju jasnu viziju kako neke od tih stvari ostvariti. A s obzirom da znamo da je upravo ministar Ćorić na čelu tog mega sada ministarstva koje uključuje i gospodarstvo i održivi razvoj, što je isto tako samo po sebi apsurd, ono, budući da bi gospodarstvo trebalo biti jedan od tri stupa unutar održivog razvoja. Drugi su, znači, socijalna održivost, odnosno društvena kohezija i zaštita okoliša. Tako da iz te perspektive, posebice onda imajući na umu još i ove afere, ja sam inače baš i na predstavljanju vlade u Saboru rekao da smatram da je ministar Ćorić najslabija karika u toj vladi, da očekujem daljnje korupcijske afere od vlade, jer je to HDZ-ova vlada sama po sebi, ona je džuboks, ono, za bilo koja HDZ-ova vlada za korupcijske afere.
Vidimo i od strane isto tako ministra Beroša da smo imali dvije afere ovaj tjedan već u jednom tjednu. S druge strane, što se tiče ministra Ćorića, podsjetimo se, njegova uloga je vrlo sporna vezano za taj projekt Krš-Pađene, vezano za pogodovanje eventualno investitoru koje istražuje USKOK i druga tijela, budući da je poništio odmah nakon što je postao ministar zaštite okoliša, poništio je rješenje kojem je bilo potrebno da se za taj projekt vjetroelektrana ide na procjenu utjecaja na prirodu prema Natura 2000 mreži i unutarč tome što je prethodni ministar donio takvu odluku, on ju je poništio odmah u prvih 30-40 dana svog mandata. A sada vidimo da je na kraju i pomoćnik ministra njegov u mjesec dana, samo nakon što je vlada imenovana, morao dati ostavku upravo zbog umiješanosti u tu istu aferu i navodno pogodovanje tom investitoru Kemp, za što ga optužuje USKOK. Mm-hmm. Dakle, mislite da će se zapravo taj krak proširiti i do samih ministara? Kažem sada je to rang ovog nekakvog mudno rečeno drugog ešalona pomoćnika ministara i državnih tajnika. Pa ja se nadam da će USKOK, DORH i druge institucije naći dovoljno snage da se odupru političkim pritiscima i da se doista istraže do kraja sve do ove najviše razine ko je i na koji način pogodovao investitorima u vjetroelektrane. Bilo bi jako loše da zbog ovakvih korupcijskih afera na kraju obnovljivi izvori energije dođu na zao glas. Znači, mi u ostalom i smatramo da čak i ove neke subvencije i nisu potrebne za investitore i više bi se zapravo oslonili na financiranje, sufinanciranje mikrosolara građanima koji bi ih postavili na krove i na nekakve projekte jedinica lokalne samouprave koji se upuštaju, koji koriste svoje zemljište u svom vlasništvu za projekte koji su vezani za solarne elektrane ili vjetroelektrane. Tako da u tom smislu tu nekako nadam se da će se stvari istražiti do kraja i da će se kazniti sve odgovorne i da više nikom to ne padne na pamet, jer bi bilo dosta štetno da na kraju ne idemo ulagati u obnovljive izvore energije jer se smatra da je to nekakav prljavi biznis. Prljavi biznis u smislu korupcije. Samo za kraj da se vratimo na našu početnu temu. Dakle, pričali smo o ovom zakonu, o konačnom prijedlogu zakona o obnovi. Hoćete li vi onda podržati ovaj zakon ili ćete uvjetovati svoju podršku amandmanima koje ćete predložiti? Pa htio sam da još pojasnite vezano za fond. Pojavila se tri protuargumenta od strane vlade i ne slažemo se sa niti jednim od tih argumenta. Znači, protiv naših prijedloga da se fond zamijeni sa zavodom. Zato što, znači, jedan argument je da mi na taj način povećavamo broj institucija koje sudjeluju u obnovi, što je netočno. Dapače, smanjujemo ih. Ne samo da se fond mijenja sa zavodom, nego onda i Zavod za prostorno uređenje grada Zagreba se miče iz zakona i uloga da se programira, znači, taj program cjelovite obnove povijesne jezgre prelazi na taj novi zavod koji zajedno isto tako osnuju grad Zagreb, država i ostale županije. S druge strane, isto tako ne stoji argument da bi to bilo samo administrativno osoblje, jer je nemoguće stručne ljude iz ovih državnih i gradskih institucija prebaciti u ovaj zavod. To je naprosto netočno i imamo primjere gdje se upravo to radilo. I s treće strane je netočno da bi to bilo protuustavno, jer jedinice lokalne samouprave i županije su te koje prema Ustavu imaju ovlasti prostornog uređenja. Jer upravo primjer Zavoda za obnovu Dubrovnika koji i dan danas funkcionira je primjer zavoda koji donosi upravo program cjelovite obnove za povijesnu jezgru grada Dubrovnika, a osnivače su mu i država i grad. Tako da bi onda i on bio protuustavan po toj logici. Znači, to jednostavno ne stoji. Znači, mi ćemo zajedno sa kolegama i svim iz kluba, znači i kolegama iz Radničke fronte, Nove ljevice i neovisnim zastupnikom Bojanom Glavaševićem sjesti i vidjeti koji će biti naši zajednički amandmani u ime kluba, koji će biti pojedinačni i onda s obzirom na raspravu koja će biti na matičnom odboru utorak i na plenarnoj raspravi u srijedu i s obzirom na odgovore koje dobijemo, s obzirom na amandmane koji će nam biti prihvaćeni, ćemo odlučiti kako ćemo glasiti. Gospodine Tomaševiću, hvala vam na današnjem gostovanju. Naravno, sljedeći tjedan čini mi se da ova izvanredna sjednica Sabora na kojoj bi trebao biti glavna tema ovaj zakon. Hvala još jednom. Hvala vam.